Zahvaljujem Don Gašparu Dodiću. Danas, kada je zapravo nasušna potreba očuvanja autentičnosti, i dalmatinska klapska pjesma zaslužuje poklon hvale, jer ju je oblikavao život i kroz liturgijska pjevanja i kroz crkvena punčka pjevanja. Upravo stoga klapska pjesma je naš život, a uvrštenjem na reprezentativni popis UNESCO-ve nematerijalne kulturne baštine potvrđena je posebnim glazbenim endemom ovoga podneblja. Ovaj naš grad obogaćen je sjajnim stihovima, versima i notama. Evo glazbene potvrde. Klapa Perugini. Oh.